Krajem 1800-ih izum telefona predstavljen je svijetu. Isprva su ljudi bili nesigurni u novu tehnologiju, ali samo 2 stoljeća kasnije mnogi od nas ne mogu zamisliti život bez svojih telefona. U istragama nestalih osoba mobilni telefoni mogu istražiteljima pružiti obilje dokaza, a ponekad je jedino što ljudi ostave iza sebe telefonski poziv. Broj 10. 20-godišnja Angela Hammond iz Clintona, Missouri, opisana je kao prijateljska, otvorena i popularna mlada žena u gradu. Godine 1991. Angelin dečko Rob Schaefer kleknuo je na jedno koljeno i postavio pitanje o kojem mnogi sanjaju da ga čuju. Hoćeš li se udati za mene? Angela je naravno rekla da i počeli su planirati svoj bajkoviti dan. Angela je žonglirala mnogim stvarima u svom životu. Tijekom dana radila je u lokalnoj banci, a navečer je pohađala nastavu na državnom sveučilištu središnjeg Misurija. Ali bilo je još nešto čime će morati žonglirati. Nedugo prije nego što se zaručila, saznala je da je trudna. Hammondovi su s radošću dočekali ovu dobru vijest, a do travnja te godine pripremali su se za dolazak bebe. Dana 4. svibnja 1991. Angela i Rob su prisustvovali roštilju s obitelji Hammond, a ubrzo nakon toga Rob je vraćan kući jer je trebao čuvati svoju braću i sestre. Rob je svojoj zaručnici rekao da će je vidjeti kasnije, ne znajući da će to biti njihov posljednji zajednički trenutak. Nakon što je ostavila Roba, Angela je provela večer sa svojom prijateljicom. Do 23:15 bila je sada sama i odlučila je otići do govornice koja se nalazila samo nekoliko blokova od Robove kuće. Preko telefona Angela mu je rekla da je preumorna da se nađu i da želi otići kući i okupati se. Kako je razgovor tekao dalje, počela je primjećivati čudan zeleni Fordov kamionet koji je kružio oko bloka s govornicom. Nakon nekoliko minuta kamionet se zaustavio i muškarac je izašao. Rob je kasnije rekao detektivima da je zvučala vrlo nervozno na telefonu, govoreći mu točno što se događa. Rob je također čuo svoju zaručnicu kako nepoznatog muškarca pita treba li koristiti telefon, ali je on to odbio. Nekoliko sekundi kasnije njihov razgovor je prekinut Angelinim riskom i nepoznatim muškarcem koji joj je rekao i onako mi nije trebao telefon. Dok se to događalo, Rob je čuo svoju zaručnicu kako vrišti za pomoć, dok se zrak ispunjavao zvukom borbe. Budući da mu je kuća bila tako blizu govornice, odmah je pojurio do svog kamioneta i krenuo voziti. Prema izvješćima, kada je Rob stigao na mjesto događaja, vidio je zeleni Fordov kamionet s naljepnicom s muralom kako bježi s mjesta događaja. Pokušao je krenuti za kamionetom, ali u panici je slučajno prebacio auto u rikverc, oštetivši dijelove vozila. Rob je rekao policiji da je pratio kamionet koliko god je mogao, ali njegov se automobil polako počeo kvariti. U roku od sat vremena, državna prometna patrola Misurija bila je poslana u centar Clintona, a još je mnogo policajaca patroliralo cestama u potrazi za kamionetom. Rob se mogao sjetiti samo slova XY s registarske pločice kamioneta, što policajcima nije dalo mnogo korisnih tragova. Robova priča činila se nevjerojatnom. To je bilo sve dok se nisu pojavila 2 svjedoka koja su potvrdila priču o nepoznatom muškarcu u zelenom kamionetu. Rob nikada nije bio imenovan kao osumnjičenik i ne smatra se osumnjičenim u Angelinom nestanku. TV emisija Neriješene misterije emitirala je prilog o Angelinom nestanku, čime je njezin slučaj ponovno dospio u središte pozornosti javnosti. Ali unatoč brojnim TV emisijama i člancima, njezin slučaj i dalje ostaje neriješen. Neki pretpostavljaju da je Kenneth McDuff, poznati serijski ubojica iz Teksasa, na neki način povezan s ovim slučajem, ali nikada nije pronađen ni jedan dokaz koji bi ih povezao. Godine 2021 istražitelji su podijelili nove informacije, navodeći kako sada vjeruju da je Angela bila žrtva zamjene identiteta. Dana 4. travnja 1991. godine još jedna žena po imenu Angela, čiji je otac postao doušnik, primila je prijeteću poruku. Policija sada moli sve koji imaju informacije da se jave. Angela Marie Hammond opisana je kao bijela žena, smeđe kose, smeđih očiju, visoka otprilike između 150 i 152 cm, teška između 54 i 64 kg. Ima ožiljak na gornjoj usni i nosi kontaktne leće. Svi koji imaju informacije mole se da kontaktiraju policijsku upravu Clinton na broj 608 526 79, navodeći broj slučaja 91048. Broj 9. Život 40-godišnje Diane Oget bio je težak sredinom 1990-ih. Međutim, kroz sve to zadržala je svoj pozitivan stav i povjerenje u ljude.
Rođena u New Yorku, Diana se preselila u Odesu na Floridi 1980-ih kako bi bila bliže svojoj obitelji. 80-ih godina Diana je dijagnosticirana s bipolarnim poremećajem i dobila je lijekove. Nekoliko godina stvari su se činile stabilnima. Zatim je 1991. njezin suprug Frederik razveo se od nje i preuzeo skrbništvo na njihovo 3 djece. To je samo pogoršalo Dianino mentalno zdravlje, a njezina obitelj je primijetila pad. Sredinom 1990-ih počela se družiti s pogrešnim ljudima i imala je dosije zbog sitnih kaznenih dijela. Dianina obitelj učinila je sve što je mogla da joj pomogne, uključujući i to da je hospitaliziraju prema Bakerovom zakonu Floride. Do travnja 1998. bila je podvrgnuta Baker Actu 32 puta. Njezino posljednje puštanje bilo je u travnju 1998. Odluka koju će njezina obitelj kasnije kritizirati jer nisu vjerovali da je bila spremna. 10. travnja 1998. započeo je kao i svaki drugi dan za obitelj Aux. Diana se nedavno uselila kod svoje sestre Debore nakon što je puštena iz bolnice. Oko 11:00 sati Debora je otišla na pregled kod liječnika, a kad se vratila, njezina sestra je nestala. Debora je odmah nazvala svoju obitelj i očajnički pokušala pronaći Dianu. Kad ti pokušaji nisu uspjeli, prijavili su njezin nestanak uredu šerifa okruga Pasco i istraga je započela. Svedoci su se javili tvrdeći da su vidjeli Dianu kako hoda uz US 19, blizu New York Avenue u Hudsonu na Floridi. Zatim, nekoliko dana nakon što je nestala, Dianina majka primila je zabrinjavajući poziv. Nitko nije bio kod kuće u trenutku kada je poziv upućen, pa je preusmjeren na govornu poštu. Kad je gospođa Oget preslušala poruku, čula je ženski glas za koji je prepoznala da je Dianin kako govori. Upomoć, upomoć, pusti me van. Prije nego što se mogao čuti drugi glas koji kaže, hej, daj mi to. Prije nego što je poziv prekinut, također je tvrdila da je čula komešanja. Identifikacija pozivatelja pokazala je da je poziv upućen iz Starlighta, Odessa, ali točna lokacija ne može biti potvrđena. 15. travnja, odrezani prst s crveno nalakiranim noktom pronađen je uz cestu US 19 blizu New York Avenue. Uz to, odjeća je pronađena uredno složena u torbi u vanjskom zamrzivaču trgovine. Istražitelji vjeruju da su ovo pripadalo Diani. Godine 2000 još njezinih stvari pronađeno je u plastičnoj vrećici sa zatvaračem u Pasco, Florida. Samo je jedna osoba imenovana u slučaju Diane, a slučaj je sada bez novih tragova. Dojave i dalje pristižu istražiteljima, ali ništa značajno nije pronađeno. Diane Louise Oget opisana je kao bijela žena s plavom crvenkastom kosom, plavim očima, visoka oko 163 cm i teška oko 59 kg. Uzima redovitu terapiju koju je ostavila iza sebe. Ima ožiljak na trbuhu te tetovaže na leđima i desnom ramenu. Svi koji imaju informacije mole se da kontaktiraju detektiva Cheta Kogila iz ureda šerifa okruga Pasco na broj 727 75878 navodeći broj slučaja 981 5054 broj 8. 19-godišnji Brandon Swanson opisan je kao bistar i inteligentan mladić. Godine 2007. Brandon je bio dio generacije maturanata srednje škole Marshall u Marshallu, Minnesota i spremao se započeti svoj život kao odrasla osoba. Nakon srednje škole upisao je Minnesota West Community College, gdje je studirao inženjerstvo i tehnologiju vjetroturbina. Do svibnja 2008 već je navikao na svoj novi život kao student i pripremao se preseliti u Iowa kako bi tamo pohađao fakultet. 13. svibnja bio je posljednji dan akademske godine za Brandona i njegovu generaciju, pa su odlučili proslaviti. Zabava se održala u Lindu, oko 11 km od njegove kuće u Marshallu. Brandon je imao vozačku dozvolu i vlastiti automobil, pa je znao da ne smije previše piti. Oni koji su bili na zabavi izjavili su da nije bio pijan i da je popio samo jedno alkoholno piće. Izvještaji su zatim naveli da je prisustvovao još jednoj zabavi u Cambiju, oko 55 km od Marshalla, gdje je popio još samo jedno ili dva pića. Kako je 13. svibnja prelazio u 14. zabava je polako završavala i Brandon je sjeo u svoj automobil kako bi krenuo na 40-minutnu vožnju kući. Ova ruta mu je bila poznata jer je fakultet koji je pohađao bio u Cambiju, pa se njegovi roditelji nisu brinuli. To je bilo sve do otprilike 2:00 ujutro, kada su im zazvonili telefoni. Bio je to poziv od Brandona. Mirno je objasnio da je sletio autom s ceste u jarak, ali da nije ozlijeđen.
Njegovi su ga roditelji pitali gdje se nalazi kako bi ga mogli doći pokupiti, a Brandon im je rekao da je blizu Linda. Kad su njih dvoje stigli na to mjesto, nije bilo ni traga njihovu sinu, pa su ponovno nazvali. Tijekom poziva, Brandon je tvrdio da vidi svjetla grada i rekao je svojoj obitelji da će se vratiti pješice do kuće svog prijatelja. Tijekom 47-minutnog poziva, Brandon je djelovao smireno, unatoč tome što mu je auto bio u jarku, i nije izgledao kao da je pod utjecajem. Trojka je neprestano pokušavala odrediti njegovu lokaciju i dogovoriti mjesto gdje će doći po njega. Tada su, nijotkuda, Brandonovi roditelji čuli kako je povikao "sranje" prije nego što se poziv prekinuo. Grozničavo su ga pokušavali nazvati natrag, ali njegov je telefon bio isključen. Nažalost, policijska uprava Lind kasnila je s reakcijom na prijavu nestale osobe jer im nije bilo neobično da 19-godišnjak ostane vani do kasno nakon zabave. Srećom, odlučili su prijavu shvatiti ozbiljno i pokrenuli su istragu. Telefonski zapisi pokazali su da je njegov mobitel posljednji put zabilježen 32 km od Linda. Osim toga, njegov automobil pronađen je u Porteru, Minnesota, otprilike 40 km od Linda, i nije izgledao kao da je u lošem stanju. Tijekom istrage, policijska uprava Linda koristila je pse tragače koji su pratili Brandonov miris do rijeke Yellow Medicine, gdje je trag iznenada stao. Brandonov slučaj zaintrigirao je javnost i postao jedan od najviše raspravljenih nestanaka modernog doba. Unatoč velikom interesu medija, pojavilo se vrlo malo korisnih tragova. Kako se približava 20. godišnjica njegovog nestanka, njegova obitelj očajnički traži odgovore. Brandon Victor Swanson opisan je kao bijelac smeđe kose, plavih očiju, visok oko 168 cm i težak oko 54 kg. Nosio je naočale, zakonski je slijep na lijevo oko i ima probušene uši. Svi koji imaju informacije mole se da kontaktiraju ured šerifa okruga Lincoln na broj 507 694 1664 navodeći broj slučaja 200 86843. Broj 7. Hajder Hari Abu Shakra bio je ponosni otac 6 djece, a oni koji su ga poznavali opisivali su ga kao vrijednog i društvenog čovjeka. Do 2011. godine Hari je posjedovao nekoliko nekretnina diljem Manchestera u Connecticutu, uključujući automehaničarsku radionicu i salon automobila. Prema izvješćima, protiv Harija su također bile u tijeku kaznene optužbe koje je podnijela država. Te optužbe tvrde da su Hari i njegov otac provodili prijevaru tako što su posuđivali automobile, prodavali ih, a zatim nisu davali nikakvu dobit zajmodavcima. Država je također tvrdila da su njih dvojica slali automobile u Afriku i navodno bili uključeni u pranje novca. Sredinom 2011. godine Hari je bio pušten uz jamčevinu, dok je čekao rasplet 6 saveznih optužbi protiv njega. Također se u to vrijeme govorilo da je Hari dugovao gradskom porezniku oko $23,000. $23,000 na ime pristojbi vezanih uz njegove poslove i nekretnine. 7. prosinca te godine Hari je otišao u autokuću i radionicu koju je posjedovao u Main Streetu u Manchesteru kako bi se suočio s vlasnikom servisa i mehaničarima zbog neplaćanja najamnine za koju je vjerovao da mu duguju. Negdje oko 8:20 na večer nazvao je svog brata i zatražio pomoć rekavši: "Plaše me." U 8:24 na večer Hari je nazvao svoju suprugu i rekao joj da je na sastanku, ali da će završiti do 9 na večer kako bi je mogao odvesti u kino. Nažalost, Hari se nikada nije vratio kući i ovo će biti njegov posljednji telefonski poziv. Kada je njegov nestanak prijavljen policiji, prvo mjesto koje su posjetili bila je autokuća i garaža. Mehaničari koji su bili prisutni su ispitani, ali su porekli da znaju išta o Harijevom iznenadnom nestanku. Policija iz Manchestera zatražila od mehaničara da pristanu na poligrafsko testiranje, međutim, grupa je to odbila. Do 2026. godine ne postoje čvrsti dokazi koji ih povezuju sa slučajem i oni su nevini dok se ne dokaže suprotno. Neki izvještaji navode da je Harryjev automobil pronađen napušten dan nakon što je nestao, iako to nije moguće potvrditi. Neki vjeruju da je pobjegao u Jordan, jer je njegov otac to već učinio do trenutka njegovog nestanka, ali ni to se ne može potvrditi. Zbog njegovog nestanka, njegova obitelj je pokrenula GoFundMe i Facebook stranicu kako bi tražili odgovore. Prošlo je 15 godina otkako je Hari Al-Shakar posljednji put viđen. Opisan je kao bijelac crne kose, smeđih očiju, visok između 170 i 175 cm i težak između 82 i 93 kg. Posljednji put je viđen u sivom odijelu, bijeloj košulji, crvenoj kravati i crnim cipelama.
Svi koji imaju informacije mole se da kontaktiraju policiju u Manchesteru na broj 860-6450, navodeći broj slučaja M2014046. Broj 6. 25-godišnja Linda Rose Grimm bila je tiha i ljubazna djevojka koja je pokušavala pronaći svoje mjesto kao odrasla osoba 80-ih godina. Linda je rođena u Parizu, Kalifornija i odgajala ju je majka, a njih dvije su imale dobar odnos. 31. svibnja 1986. iako neki izvori navode 1985. Linda je izašla iz kuće, rekavši majci da ide kupiti cigarete. Prošli su sati i njezina majka je postala zabrinuta, ali nije jasno kada je njezin nestanak zapravo prijavljen. Prema riječima njezine majke, tijekom sljedećih 18 i više mjeseci ostala je u kontaktu s kćeri putem telefonskih poziva. U tim pozivima Linda joj je rekla da sada živi u Wichiti, u Kansasu. Također je rekla svojoj majci da je započela vezu s vozačem kamiona po imenu Robert Masters. Izvori navode da je Linda bila udana, ali nije jasno je li brak bio s Robertom ili nekim drugim muškarcem. Zajedno su započeli novi život na farmi i činilo se da im ide dobro. Lindina majka počela je zapisivati bilješke o pozivima i primijetila da su bili sporadični i ograničeni. Odbila je reći majci točnu lokaciju farme i s vremenom je zvučala sve uplašenije. Zatim su u listopadu 1987. godine pozivi potpuno prestali. Obitelj Grimm je svaki dan birala broj, ali nije dobivala odgovor. U travnju 1989. godine Lindin žuti Ford Pinto pronađen je napušten na parkiralištu supermarketa u Huntington Beachu, Kalifornija, oko 110 km od njezina doma u Parizu. Nije jasno jesu li pronađeni ikakvi tragovi unutra ili je li automobil forenzički obrađen. Nakon što su pozivi prestali, Lindina majka je poticala istražitelja da preuzmu slučaj. Neobično, vlasti u Teksasu su navedene iako se slučaj odvijao između Kalifornije i Kansasa. Postoji mnogo nedosljednosti u izvještavanju u ovom slučaju i onako vrlo malo detalja. Neki vjeruju da je Linda jednostavno željela započeti novi život. Međutim, njezina majka nije uvjerena. Linda ima ožiljak od carskog reza, ali podaci o njezinoj djeci nisu navedeni. Prošlo je nekoliko desetljeća i iako ima vrlo malo tragova, Linda i njezina obitelj zaslužuju pravdu. Linda Rose Grimm opisana je kao bijela žena smeđe kose, smeđih očiju, visoka oko 158 cm i teška oko 50 kg. Ima madež na nosu, ožiljak između očiju i ožiljak od carskog reza. Linda također može biti poznata pod prezimenima Masters, Raby ili Ošeski. Svi koji imaju informacije mole se da kontaktiraju ured šerifa okruga Orange na broj 714 647 7000, koristeći broj slučaja 88 038 162. Broj 5. Godine 2020. Teksas je imao 49.110 otvorenih slučajeva nestalih osoba, broj koji je rastao tijekom 6 godina od objavljivanja. 36-godišnji Mariano Mario Medina Fuentes je samo jedan od tih 49.000. Victoria Acosta, Marijeva sestra, izjavila je medijima da je on bio brižan, društven i odan obiteljski čovjek, koji je uvijek pazio da je njegova obitelj zbrinuta. 31. prosinca 2019. godine uzbuđenje zbog nove godine osjećalo se u zraku. Ljudi diljem grada Escondido počeli su se okupljati po barovima i kućnim zabavama, spremni zajedno dočekati novu godinu. U 19:00 sati Mario je nazvao svoju sestru i potvrdio da će se naći s njom i obitelji u crkvi kako bi zajedno proslavili. Tijekom poziva također je spomenuo da će se prije slavlja naći s jednim ili dvojicom prijatelja, ali ju je uvjerio da će doći. Od tada znamo da se sastao s dvojicom muškaraca i ušao u njihov automobil. Policija vjeruje da su možda krenuli prema Pasadeni, oko 11 km od grada Jacinto iz nepoznatih razloga. U 20:20 Mario bi uputio svoj posljednji poziv svojoj djevojci. Prisjetila se da je Mario vrištao joj preko telefona, govoreći joj da je u opasnosti. Rekao je, ubit će me, prije nego što se veza prekinula. Njegova djevojka i obitelj su ga neprestano zvali, ali se nikada nije javio. Kad je došla i prošla nova godina, a još uvijek nije bilo traga od Marija, prijavljen je kao nestao i u slučaj se uključio Odjel za javnu sigurnost Teksasa. Nažalost, u ovom slučaju ima vrlo malo detalja što je istaknula njegova sestra i nada se da će to promijeniti. Victoria je rekla za Fox News 26.
Nekoliko ljudi je napravilo YouTube video o priči mog brata i to se proširilo. Nije se proširilo kao u drugim slučajevima. Što više dijeljenja dobiju fotografije vaših najmilijih. Ne znam kako to reći, ali daje vam više nade. Prema projektu Charlie, jedan od dvojice muškaraca koji su te noći bili s Marijom je identificiran, ali još nije ispitan. Policija je također otkrila snimke nadzornih kamera automobila u kojem je putovao i neka zaustavljanja koja je možda napravio na lokalnoj benzinskoj postaji. Tu snimku možete pogledati na poveznici ispod. Obitelj Marija također je surađivala s Texas EquuSearchom u nadi da će ga vratiti kući. Opisan je kao muškarac hispanskog podrijetla, crne kose, smeđih očiju, visok 5 stopa i 9 inča, težak 238 funti. Ima više tetovaža, uključujući ime Viktorija na desnom ramenu, Matilda na ljevoj ruci i datum 31.01.06 na ljevoj ruci. Svi koji imaju informacije mole se da kontaktiraju Odjel za javnu sigurnost Teksasa na broj 803 46 3243. Broj 4. 59-godišnji Ray Ricker bio je ugledan i cijenjen odvjetnik u okrugu Centar, Pennsylvania. 70. i 80. godina prošlog stoljeća Ray je pohađao fakultet i na kraju stekao diplomu iz prava, ekvivalent doktoratu. Prvi dio svoje profesionalne karijere proveo je kao tužitelj za teška kaznena djela. Godine 1985. Ray je osvojio mjesto okružnog tužitelja za okrug Centar, koji obuhvaća nekoliko okruga u Pensilvaniji. Sljedećih 20 godina služio je svojoj zajednici i vodio mnoge ozbiljne slučajeve, osiguravajući da žrtve i njihove obitelji dobiju pravdu. Dok je radio kao okružni tužitelj, Ray se razveo i ubrzo nakon toga upoznao Patty Fornicolu. Njih dvoje su započeli vezu koja je rasla zajedno s njegovom profesionalnom karijerom. Do 2005. godine Ray je služio državi 20 godina i odlučio se ne kandidirati ponovno za mjesto okružnog tužitelja. Dana 5. travnja Ray je ustao rano zbog posla i poljubio svoju djevojku za oproštaj, napustivši svoj dom u Belfontaine'u, Pennsylvania. Prema zapisima, tog je jutra stigao u ured okružnog tužitelja i obavijestio svoje osoblje da će uzeti pola dana slobodno. Istražitelji još uvijek nisu sigurni zašto je uzeo pola dana slobodno, ali oko 11:00 sati Ray je napustio ured i više ga nitko nije vidio. U 11:30 sati nazvao je svoju djevojku, Patty, i rekao je da vozi prema sjeveroistoku, prema Louisburgu, u okrugu Union, otprilike 60 milja od kuće. Opet nije jasno o čemu su njih dvoje razgovarali tijekom poziva, a nakon toga Ray Ricker više nikada nije viđen niti se čulo za njega. Do te večeri njegova djevojka je postala zabrinuta i kontaktirala policiju kako bi ga prijavila kao nestalog. Njihova početna potraga nije pokazala nikakvu aktivnost na njegovom telefonu, niti na njegovim bankovnim računima. Sljedeći trag pojavio se tek sljedećeg dana, 6. travnja, kada je njegov automobil, crveni Mini Cooper, pronađen napušten na parkiralištu u Louisburgu, blizu rijeke Susquehanna. Istražitelji su primijetili da je automobil mirisao na cigarete i da je čak još uvijek imao pepeo od cigarete unutra, što je šokiralo njegovu obitelj. Ray je jako mrzio cigarete i nikada nije zapalio ni jednu. Njegova obitelj također tvrdi da nikada ne bi dopustio nikome da puši u njegovom automobilu, jer nije mogao podnijeti miris zaostalog duhanskog dima. Nije jasno jesu li DNK ili otisci prstiju pronađeni u automobilu. Slučaj je brzo privukao pozornost medija, ali unatoč tome ostao je neriješen. To je bilo sve do 3 mjeseca kasnije, u srpnju 2005. kada je njegov službeni laptop iz tužiteljstva pronađen u rijeci Susquehanna, zaglavljen između nosača mosta. Nosač je bio nekoliko stotina metara od mjesta gdje je pronađen njegov automobil i nosio je još jedan neobičan trag. Tvrdi, disk je bio ručno uklonjen prije nego što je laptop bačen u vodu. Proći će još 3 mjeseca prije nego što se tvrdi disk pronađe u rijeci. Nažalost, disk je bio toliko natopljen vodom i oštećen da se ništa nije moglo izvući s njega. Prema projektu Charlie Project, kada su istražitelji proučili Rayevu online aktivnost, otkrili su da je pretraživao kako uništiti tvrdi disk i što voda može učiniti prijenosnom računalu. Unatoč pažnji koju je ovaj slučaj privukao, pojavilo se vrlo malo novih tragova. Mnogi nagađaju da je Ray bio meta zbog svog posla. Bio je odgovoran za procesuiranje nekih od najtežih zločina u okrugu Centre i sasvim je prirodno da policija pomisli kako bi netko mogao poželjeti osvetu. Ipak postoji malo fizičkih dokaza koji to podupiru, a slučaj se sada vodi kao hladan slučaj.
Ray Gritter je opisan kao bijelac sa sjedom smeđom kosom, zelenim očima, visok oko 183 cm i težak oko 77 kg. Možda koristi prezimena Gray ili Lang, a posljednji put je viđen u svjetlo-plavoj flis jakni, plavim trapericama i tenisicama. Svi koji imaju informacije mole se da kontaktiraju Danu Martini iz Državne policije Pensilvanije na broj 814 696 6158. Broj 3. 38-godišnji Roy Jakob Hegel opisan je kao ljubazan i društven muškarac koji je živio u Fargu, Sjeverna Dakota. Njegova vedra i otvorena osobnost dobro se uklapala u njegov posao putujućeg trgovca, a bio je uspješan na poslu i imao je priliku putovati po SAD-u. Kada nije radio, Roy je također volio kuglanje i često je sudjelovao na turnirima u kuglanju. 26. veljače 1989. Roy je sudjelovao na jednom takvom turniru u Fargu, a prisutni su izjavili da su primijetili promjenu kod njega. Njegova otvorena osobnost i srdačna narav su nestali i činilo se da se muči. Ovaj turnir bio je posljednji put da je viđen, ali ne i posljednji put da se čuo za njega. Nakon što je napustio turnir u svom plavom Ford Tempu, Roy je krenuo na put i putovao diljem zemlje. Prema Charlie Projectu, istražitelji još uvijek nisu sigurni što je potaknulo ovo putovanje, jer se navodi da Roy nije radio tijekom tog puta. Dana 8. ožujka 1989. godine Roy se posljednji put javio kada je nazvao svoju bivšu djevojku. Tijekom poziva tvrdio je da se nalazi u Kingmanu, Arizona, ali je planirao vratiti se u Bismarck, Sjeverna Dakota, više od 200 milja udaljenom od svog doma u Fargu. Njegova bivša također je tvrdila da joj je Roy rekao kako je bio u 9 različitih saveznih država tijekom 9 dana i da ima samo $200 na raspolaganju. Ubrzo nakon tog poziva, Roy je prijavljen kao nestao i potraga je započela. 2 dana kasnije, 10. ožujka, njegov automobil pronađen je napušten na pustom putu u blizini spomenika Doline smrti u Kaliforniji, više od 367 km od Kingmana u Arizoni. U blizini automobila policija je pronašla tragove stopala koji su se protezali 6 milja prije nego što su stali i nestali. Neobično, i Royev otac je nestao. 1970. godine, ali se kasnije pojavio nakon što je započeo novi život. Istražitelji se nadaju da je to isti slučaj i s Royem, iako se mogućnost kaznenog djela ne može definitivno isključiti. Roy Hegel opisan je kao bijelac, muškarac smeđe kose i smeđih očiju, visok oko 183 cm i težak između 77 i 84 kg. Ima ožiljak u obliku prstena na lijevom slijepoočnici i možda nosi bradu ili brkove. Svi koji imaju informacije mole se da kontaktiraju policijsku upravu Bismarcka na broj 701 2231 212 uz navođenje broja slučaja 893 642. Broj 2. 26-godišnji Steven Adams, iako neki izvori navode Stefan ili Steven sa PH, opisan je kao inteligentan i brižan mladić koji je volio pecanje, lov i košarku. Do 2004. godine spremao se završiti studij na Northeastern State University u Tahlequahu, Oklahoma i pripremiti se za život nakon školovanja. Godinama kasnije Steven se oženio. Međutim, veza nije potrajala i sada se borio za skrbništvo sa svojom bivšom suprugom. Protiv njega je izneseno nekoliko optužbi, ali su one uvijek bile odbačene. Spor je započeo 2002. godine, a do prosinca 2004. Savezna država Oklahoma sazvala je ročište na sudu u Muskogiju kako bi se pitanje konačno riješilo. Dana 13. prosinca te godine Steven je napustio sveučilišni kampus nakon što je završio svoj završni ispit. Oko 11:00 sati nazvao je svoju djevojku kako bi razgovarao o ispitu. Tijekom poziva rekao joj je da će povesti neimenovanog muškarca do kisa u Oklahomi. Plan je bio da odatle ode kod svoje majke u Weber's Faux, a zatim na posao u Muskogee. Njegova djevojka je rekla da je bio dobro raspoložen i da ništa nije upućivalo na to da nešto nije u redu. 30 minuta kasnije, jedan od Stjepanovih prijatelja pokušao ga je nazvati, ali je primijetio da su pozivi preusmjereni na govornu poštu nakon samo jednog zvona. Stjepan nikada nije stigao ni do majčine kuće, ni na posao. Sljedećeg dana njegova djevojka ga je prijavila kao nestalog i istraga je započela. Policiju je zaintrigiralo izvješće prijatelja da se poziv prekinuo nakon jednog zvona. Prijatelj mi rekao da je više puta zvao između 11:30 i 12 sati. Ali rezultat je svaki put bio isti.
Tada su odlučili pratiti njegove posljednje korake i naišli na nekoliko tragova. Neko vrijeme prije 12 sati Stjepan je viđen u trgovini u Cooksu u Oklahomi, oko 29 km od kampusa svog sveučilišta. Svjedoci su se prisjetili da su ga vidjeli kako kupuje sok i stoji ispred trgovine nekoliko minuta, primijetivši da je bio uznemiren, ali nitko mu nije prišao. Dok su tražili Stjepana, otkrili su i još jedan trag. Na dan kada je nestao, nepoznat muškarac, opisan kao bijelac, visok oko 180 cm, smeđe kose i star između 40 i 50 godina, viđen je kako se zadržava ispred trgovine u blizini Stjepanova stana. Prema izvješćima, muškarac je vozio kamionet i zadržavao se u blizini kao da nekoga čeka. U 11:00 sati ovaj nepoznati muškarac napustio je parkiralište blizu stana i odvezao se. Ovo je značajno jer je to otprilike vrijeme kada je Steven posljednji put bio u kontaktu. Policija ovu osobu nije označila kao osumnjičenika, međutim vrlo su zainteresirani razgovarati s njom. Unatoč broju sati koje je policija uložila u istragu, pojavilo se vrlo malo korisnih tragova. Njegov automobil nikada nije pronađen i nije jasno kamo je mogao otići. Nekoliko tjedana nakon što je nestao, njegova obitelj primila je prijeteći poziv. Pozivatelj, koji je ostao neidentificiran, rekao je obitelji da će pretrpjeti fizičko nasilje ako ne prekinu istragu i povuku vlastite potrage. Stevenov otac, Carl Adams, dao je intervju na 20. godišnjicu nestanka svog sina i rekao: on je bio jedini iz cijele skupine koji je otišao na fakultet. On je to jednostavno volio. Kad bi netko istupio s tim informacijama i bio dovoljno hrabar da to učini, za mene bi bio kao superheroj. Nastavit ću se boriti. To je moj križ koji moram nositi. On je bio moj sin, volim ga. Neću mu sada okrenuti leđa. Steven Adams opisan je kao visok oko 170 cm i težak između 74 i 91 kg, smeđe kose i smeđih očiju. Povezan je s plemenom Cherokee u Oklahomi. Također ima tešku astmu zbog koje mu je potreban inhalator koji je ostao kod kuće. Svi koji imaju informacije o ovom slučaju mole se da kontaktiraju Državni ured za istrage Oklahome na broj 918 582 9075 navodeći broj slučaja CR04 CR04 180 ili možete anonimno kontaktirati FBI. Broj 1. I putuje po svojoj rodnoj državi Maine. Nakon što je stekao iskustvo na lokalnoj sceni, Alex se preselio u Los Angeles kako bi pokušao uspjeti tamo. Otprilike u to vrijeme njegova je obitelj primijetila da mu se ponašanje mijenja. Bio je nestavan i govorio je da je potomak Lemurije. Ovaj navodno potopljeni kontinent možda je bio dom izvanzemaljcima koji su kasnije stvorili ljudsku rasu, barem tako kaže legenda. Do 2015. njegova je vjera postala toliko snažna da je odlučio otputovati u Indiju na 6 tjedana kako bi pronašao svoju višu silu i svrhu u životu. Njegovi roditelji su dodali da je postao strogi vegan i da je uživao u svom duhovnom traženju u Indiji. Do 2017. ponovno je živio s roditeljima u Maineu i njegovo se ponašanje počelo još više mijenjati. Sada je Alex uzeo strogi zavjet šutnje i sve svoje vrijeme provodio meditirajući. Prijatelji koje je nekad obožavao i s kojima je putovao, sada su bili gurnuti u stranu, a on se počeo povačiti i izolirati. 22. veljače 2018. prekršio je svoj strogi zavjet i zamolio roditelje da ga odvezu na aerodrom. Obavijestio ih je da se seli na Kauai, Havaj, kako bi potražio daljnje prosvjetljenje. 22. veljače Alex se ukrcao na avion i nekoliko sati kasnije sletio na Havaje. Svjedoci su se prisjetili da su ga vidjeli u gostinskoj kući na plaži između 22. i 23. Tijekom ta 2 dana nekoliko je puta zvao lokalne taksi tvrtke, iako nema zapisa koji bi upućivali na to da ga je ikada pokupio taksi. Dana 24. veljače Alex je obavio poziv iz hotela, iako nije poznato koga je zvao. Tog poslijepodneva odjavio se iz svoje sobe i više ga nitko nikada nije vidio niti se čuo s njim. Kad njegovi roditelji nisu uspjeli stupiti u kontakt sa svojim sinom, prijavili su njegov nestanak. Istraga je bila kratka. Policija je znala da je bio u hotelu između 22. i 24. prije nego što je nestao. Nije bilo aktivnosti na njegovom telefonu,
a 8.000 na njegovom bankovnom računu ostalo je netaknuto. Nije naznačio kamo ide i ne zna se je li bio s drugim ljudima. Njegovi roditelji su nagađali da je možda stupio u kontakt s raznim vjerskim ili duhovnim skupinama u tom području kako bi pronašao prosvjetljenje za kojim je toliko očajnički tragao. Istražitelji su pronašli njegovo prijenosno računalo, a pretragom povijesti pregledavanja dobili su još nekoliko tragova. Neposredno prije nego što je nestao, pretraživao je opremu za kampiranje i jestive biljke na otoku. Nadalje, u ožujku i travnju 2018. godine stigle su neprovjerene dojave da je viđen u kampu na plaži Salt Pond. Daljnja neprovjerena izvješća pojavila su se početkom 2019. godine, kada je jedna žena vidjela muškarca koji odgovara opisu Alexa kako kupuje opremu za kampiranje na Kauaju. Sva ta izvješća ostaju neprovjerena. Međutim, ona jačaju teoriju obitelji da on živi izvan sustava i da ne želi biti kontaktiran. Alex McLaren Gum opisan je kao bijelac smeđe kose, lješnjakovih očiju, visok oko 6 stopa i težak između 160 i 180 funti. Ima veliku tetovažu drveta života na lijevoj podlaktici i tetovažu plavog oka na desnoj ruci. Alex također može putovati pod imenom Albert Johnson, imenom koje je koristio u Los Angelesu dok je stvarao glazbu. Svi koji imaju informacije o Alexovom slučaju mole se da kontaktiraju policijsku upravu Kauai i mrtvozornika na broj 808 241 1711, navodeći broj slučaja 1808 308.